Zdravo društvo, u današnjoj epizodi ću vam pokazati jednu disco žarulju. Znači ona izgleda ovako. I ona vam se zove Disco Light Mini Party lampa. Znači LED svjetla. A sad ćete vidjeti kako ona radi. Znači to tako lijepo radi. Tu imate LED lampice, ne znam koliko se vide, ne vide se baš najbolje. Ali pokušat ću vam nekako prikazati. Ima znači, ne vidi se ovako se, 3 lampe ima. Zelena, crvena i plava. I ima motorić koji konstantno vrti ovo. I kad ugasite svjetlo, onda vam to izgleda ovako. Eto, to je bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se ovaj video kao i ova žarulja svidjelo i vidimo se u idućoj epizodi. Pozdrav, bok!